Slavim te, Oče, Gospodaru neba i zemlje, jer si ovo sakrio od mudrih i umnih, a objavio malenima. Isus, Sin Boga živoga, slavi svoga Oca nebeskoga, da pokaže da je najvažnije u životu hvaliti Boga, slaviti Boga, veličati Boga. Pa i kad molimo Oče naš, kako nas je Isus naučio, najprije kažemo Oče naš koji jesi na nebesima, a onda sveti se ime Tvoje, budi proslavljeno ime Tvoje. Jer Bog je toliko velik, toliko veličanstven, toliko silan, toliko divan, da ga nikada nećemo moći dovoljno hvaliti, slaviti i veličati. I zapravo čovjek bi se trebao stalno čuditi Božjoj dobroti, čuditi Božjoj ljubavi. Trebao bi se stalno čuditi Božjoj mudrosti, Božjoj svemogućnosti. Kad pogledamo samo jedno stablo, koliko je to ogromno čudo, a još toliko toga ima, cijeli svemir je Gospodin stvorio i još je stvorio nebesa, ne samo zemlju i svemir, nego i nebesa, duhovne prostore, raj nebeski, tamo gdje Bog prebiva, tamo gdje prebivaju anđeli i sveti. Svi oni koji su slavili i hvalili Boga, koji su bili dostojni kraljevstva Božjega. Tako, braćo i sestre, Gospodin slavi svoga Oca, koji je tako veličanstven, ali objavljuje mudrost malenima, objavljuje mudrost poniznima, objavljuje mudrost onima jednostavnim ljudima, onima koji ne misle da su oni bogovi, nego znaju da ima Bog na nebesima, da ima Gospodin spasitelj, da nisu oni spasitelji svoga naroda, niti svoje obitelji, nego da ima netko koji se brine, da ima Bog, da ima onaj koji je moćan, koji je svemoćan, a mi smo sluge beskorisne. I kad sve napravite, recite, sluge smo beskorisne, kaže Isus, učinili smo ono što smo trebali učiniti. Zato Isus kaže za sebe, dođite k meni, ja sam krotka i ponizna srca, naći ćete spokoj dušama svojim. Znači, kad idemo Bogu, ne idemo nekoj oštrokonđi, ne idemo nekom ljutom liječniku, ne idemo nekome na šalter koji je ljut, ne idemo u neki ured tamo gdje nas žele opljačkati i nametiti nam nove namete, nego idemo k nekome koji je dobar. Kaže Sveti Pavao, kad neko pristupa Bogu, mora znati da postoji i da je platac onima koji ga traže. Znači da nagrađuje one koji ga traže, da je izvanredno dobar prema onima koji ga traže i koji ga ljube. On koji je kralj kraljeva i gospodar gospodara, koji je stvoritelj neba i zemlje. I ovo sve što vidimo, to je tek mali dijelić dijela njegovih. On gleda na nas, kako kaže David, gledaš na mene kao na ugledna čovjeka. Ko sam ja, kaže David, da gledaš na mene kao na ugledna čovjeka? Zato što nas Bog želi uzvisiti, On nas gleda da nas uzvisi. Kao što piše u knjizi Mudrosti, u svemu si, Gospodine, uzvisio i proslavio narod svoj i nisi ga napustio, nego si mu bio na pomoći svagda i svagdje. Gospodin dakle želi uzvisiti narod svoj. Gospodin će te učiniti velikim, Gospodin će ti podići dom, kaže Bog Davidu, i daće ti ime velikaško kao što je ime velikana ovoga svijeta. Zato kaže knjiga proroka Zaharije, klikni svega grla kćeri Sionska, tvoj se kralj tebi evo vraća. On je krotak, jaše na magarcu mladetu magaričinu.
On je blaga i ponizna srca. Naš Bog je milosrdan, jer ti si dobar, piše u psalmu, i rado praštaš, pun si ljubavi prema svima koji te zazivaju. Znači, kad mi zazivamo Boga, kad molimo iskreno, on nas gleda s neizmjernom ljubavlju. Isplati se služiti takvome divnome Bogu. Još piše katekizam Katoličke crkve, piše za Boga, kaže da je on beskrajno sklon činiti dobro. Znači da je on beskrajno sklon usrećivati ljude. On je beskrajno sklon ispunjavati želje. On je beskrajno sklon uslišavati molitve. Ako mi ispravno živimo, ispravno vjerujemo, ispravno molimo, Gospodin će nas stalno iznenađivati novim darovima, jer svaki dobar dar, svaki savršen poklon dolazi odozgor. Znači on daje dobre darove i savršene poklone, ne bilo kakve poklone, nego savršene poklone. To samo on može tako dati, jer njemu nema ravna. On je milosrdan prema onima koji ga zazivaju. On je dobar prema onima koji ga zazivaju. On se ne da nadmašiti u velikodušnosti. On nagrađuje našu vjernost u vršenju zapovjedi. On nagrađuje naše povjerenje, da mi vjerujemo u njega, da imamo povjerenje da je on moćan, da je dobar, da nas ljubi, da sve želi izvesti na dobro. A još uz to on želi biti naš otac, želi biti naš prijatelj, želi dakle imati jedan prisan odnos s nama. Želi nas učiniti velikima, kako sam rekao, to piše Ivan Pavao II. On kaže da je nas Bog stvorio na svoju sliku. A kaže svako stvara svoju sliku da joj se divi, tako kaže Ivan Pavao II. Tako je Bog nas stvorio na svoju sliku da nam se divi, da se divi kako smo mu slični, kako smo remek djelo njegove ljubavi. I Bog nas ljubi ne baš takve kakvi jesmo, nego kakvi bi trebali biti. Znači, on nas vidi već kakvi bi mi mogli postati, jer ovakvi kakvi jesmo baš nismo za previše ljubavi, ali možemo postati sveti, i on to gleda kakvi ćemo mi postati. On nam daje kredit, dao nam je ogroman kredit da polako ga otplaćujemo i da otplatimo glavnicu i kamate njegovom pomoću i da postignemo ono za što smo stvoreni, a to je svetost. Sveti Pavao kaže, ovo je volja Božja, vaše posvećenje. Znači, to Bog hoće. Naše posvećenje, a to znači naše pobožanstvenjenje. Jer Bog je, braćo i sestre, božanski, znači veličanstven, znači neprikosnoven, znači bez straha, znači zadovoljan, znači sretan. To znači biti božanski. To znači, dakle, vladati nad svim. A takav i čovjek treba biti malo po malo, kako sve više postaje sin Božji ili kćer Božja, postaje slični Bogu i postaje, dakle, kao on. I s druge strane, čovjek nije samo da posvećuje samoga sebe, nego pravi vjernik širi vjeru. Raduje se da može propovijedati o takvome divnome Bogu. Raduje se da može govoriti o moralnom zakonu koji je savršen, koga je Bog stvorio i koga crkva propovijeda. Raduje se da može propovijedati o Božjoj dobroti, o Božjoj beskrajnoj ljubavi, kako Bog uvijek ima rješenje u svim našim problemima, kako Bog uvijek ima čudesna rješenja. Pa i kad nas svih ostave, on nas neće ostaviti. I kad nas svi ostave, imamo ruke da isklopimo i onda postajemo najjači na svijetu, kako kaže blaženi kardinal Stjepinac. Tvoj kralj se evo tebi vraća, pravičan, pobjedonosan. On želi ući u naše srce, želi se vratiti k nama ako smo ga ostavili po grijesima, po nekoj krivoj vjeri, po zloči, po oholosti. Želi se vratiti, želi da ga slavimo i hvalimo.
Kao što kaže psalam, slavit ću te, o Bože, kralju moj, svaki ću dan tebe slaviti. Vjeran je Gospodin u svim riječima svojim, podupire sve koji posrću, pognute on uspravlja. Dužnici smo, braćo i sestre, Bogu, jer nam je dao tolika dobročinstva. Zato Sveti Pavao kaže, ako po tijelu živite, umrijete vam je, ali ako duhom umrtvljujete tjelesna djela, živjet ćete. Ako živimo po duhu se i ravnajmo. Plaća je grijeha smrt, a dar je Božji život vječni u Kristu Isusu Gospodinu našemu. Dođite k meni, svi koji ste izmoreni i opterećeni, i ja ću vas odmoriti. Mi svake nedjelje, svakog blagdana dolazimo k njemu da nas on odmori, da nam dadne novu snagu, da nas obnovi, da nas rasvijetli, da nam dadne slatki aram i lako breme. Pita se Sveti Toma Akvinski, najveći crkveni naučitelj, zajedno sa Svetim Augustinom, pita se je li zaista kršćanski život slatki aram i lako vreme. Onda kaže, kad nekoga volimo, onda nam nije ništa teško za njega učiniti. Tako ako Boga ljubimo, ako Krista ljubimo, ništa nam nije teško za njega učiniti, kao što pravom mužu nije ništa teško učiniti za svoju ženu koju voli. Isto tako ženi nije ništa teško učiniti za svoga muža ili za svoju djecu koju volim. Tako isto vjerniku nije ništa teško, kaže Sveti Toma Akvinski, učiniti za Boga. Znači da imamo slatki aram i lako breme, jer u ljubavi sve postaje lako. Tamo gdje je ljubav, tamo se sve pokriva i zlo se pokriva. Ljubav pokriva mnoštvo grijeha, piše. Ljubav pokriva mnoštvo zla. Znači kad neko živi u ljubavi, on zapravo i ne vidi toliko zla u svijetu, zato što se on usredotočuje na ono lijepo, na ono istinito, na ono božansko. On zapravo živi u ozračju božanskoga svjetla i božanske ljubavi. Zato kaže Isus, dođite k meni. Zato mi nedjeljom dolazimo k njemu, skupljamo se kao crkva, kao puk skupljen u jedinstvu Oca i Sina i Duha Svetoga, kako definira Drugi Vatikanski sabor crkvu, da je ona puk, narod, skupljen u jedinstvu Oca i Sina i Duha Svetoga. Evo, braćo i sestre, takav je Bog. I mi možemo reći s Kristom, sve je meni predao Otac moj i nitko ne pozna Boga doli Sin i onaj kome Sin hoće objaviti. Samo pravi vjernici, pravi sinovi i kćeri Božje, oni objavljuju ime Očevo, ime Božje, objavljuju ime veličanstvenoga Boga. Oni poučavaju druge ljude koji žive u tmini i sjeni smrtnoj, koji ne znaju ni što je lijevo, ni što je desno, koji ne znaju smisao života, ne vide jedan veličanstveni smisao života, a smisao života je u prijateljstvu s najjačim, u prijateljstvu s najvećim, u prijateljstvu s najmoćnijim, u prijateljstvu s najljepšim, u prijateljstvu s najveličanstvenim, a to je Krist Gospodin. To su shvatili naši današnji sveci, Sveti Čiril i Metod, dva grčka sveca, ali postali su slavenski apostoli, živjeli su u 9. stoljeću. Metod je umro 885. godine, bio je biskup u Sirmijumu, rimskom središtu tadašnjem, to je današnja Sremska Mitrovica u Srbiji, u Srijemu. A inače evangelizirali su u Moravskoj, to je nešto između Češke i Slovačke, otprilike onaj dio, ali onda su njihovi učenici evangelizirali kasnije i cijeli slavenski svijet. Klement Gorazd i drugi, dakle učenici Svetog Čirila i Metoda. Oni su imali ne baš tako lak život, zato što ko želi živjeti pobožno u Kristu Isusu bit će progonjen, kaže Sveti Pavao. Pa su i oni imali mnoga progonstva, ali su imali i puno radosti od Gospodina, da su mogli
neuke Slavene poučiti vjeri, da su im mogli čak i pismo napraviti, da su mogli prevesti liturgijske knjige s grčkog i latinskog na staroslavenski, da bi narod mogao razumjeti. Raširili su vjeru više po istočnom dijelu Europe, tako da ih je Papa Ivan Pavao II proglasio i su zaštitnicima Europe zajedno sa svetim Benediktom. A onda je još dodao i svetu Edith Stein, dodao je još i svetu Brigitu Švedsku, dodao je još i svetu Katarinu Sijensku. Dakle, vidite koliko su i žene, ali par i muškarcima u vjeri, jer svi imamo iste duše da spoznamo Boga, da ga hvalimo, slavimo i veličamo, da živimo pobožno i da damo primjer ovome svijetu koji luta u tmini i sjeni smrtnoj, nemajući oslonca i silno pate. Znači, ti što si pobožniji, ti ćeš manje patiti i sada, a u vječnosti ćeš imati vječno uživanje. Znači, isplati se biti pobožan. Sve će ti biti lakše raditi, jer jaram je Kristov sladak i breme je njegovo lako. Neka nam pomogne presveta Bogorodica da upoznamo njezinoga Sina Isusa, da mu služimo i da tako u